mučki ubijene HOS-ovce, mučki ubijeni temelj hrvatskog naroda. Dragi moji prijatelji, tada, u to vrijeme, kada su HOS-ovci primili prvi udarac velikosrpske agresije na sebe, bili su dobro došli. Bili su srce i duša hrvatskog naroda. Međutim, naredba iz samoga vrha Vlade Republike Hrvatske i samoga vrha vodstva, političkog vodstva Republike Hrvatske je došlo naređenje da HOS-ovci smetaju, da Hrvatska stranka prava smeta uspostavi Hrvatske države, što je najbezločnija laž, što je bila izdaja i veleizdaja. Dragi moji prijatelji, Francuzi su to riješili na jednostavan način. Poslali su svoje na giljotinu izdajnike i riješili problem. Englezi su svoje poslali sa štrikom u konobu i rekli, evo, tamo vam je mjesto. Amerikanci su svojima dali i poklonili za veleizdaju malo struje i za vijeke vjekova se riješili svojih izdajnika. Ali Hrvati goje svoje, šalju ih u Zagreb da bi nam rušili temelj Hrvatske države, da bi nam rušili temelj hrvatskog naroda. Zato nije ni čudo da smo tu danas gdje jesmo, da smo praktički na izumiranju ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Republici Hrvatskoj. Da nas je danas manje od 4 miliona Hrvata ukupno u Hrvatskoj državi, to jest Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Da li je to naša budućnost? Dragi moji prijatelji, već je vrijeme uzeti sudbinu u svoje ruke, osuditi izdajnike koji su počinili ovaj zločin ovdje u Kruševu i obznaniti narodu tko su bili nalogodavci i tko su bili izvršitelji. Iako nas je danas ovdje malo, ali smo hrabri i moramo prenositi ovu istinu koja je potrebna hrvatskom narodu. Moramo je prenositi u pokoljenja, jer to nam je jedini zalog opstanka. Ne zaboraviti, velika je hrvatska stvar. Da li ćemo im oprostiti? Neka im sve višnji oprosti, ali ne vjerujem da mi možemo. I zato danas poručujem svima, zajedništvo hrvatskog naroda je potrebnije nego ikada i nema opstanka Hrvatskoj države bez opstanka Bosne i Hercegovine. Imamo blagodat da na cjelokupnom teritoriju naše domovine imamo dvije suverene države. Njegujmo ih i potpomažimo se. Ako bude jaka Hrvatska država u Zagrebu i ta država jamčila opstanak Hrvata u Bosni i Hercegovini, dakako da ćemo jamčiti opstanak cjelokupnog hrvatskog nacionalnog korpusa. U protivnom, ako se ne prihvatimo odgovornosti, to je samo odgovornosti, nestaćemo sa ovih prostora i povijest nam neće oprostiti. Ostavimo ovu državu Bogom danu našim mladima koji dolaze iza nas, kao što su naši preci ostavili ovu ljepotu nama. Hvala vam na pozornosti. Hvala predsjedniku Starčeviću. Sad pozivam gospodina Mladena